Dobro vam jutro. Evo kako danas 1. maj, mnogi će odlučiti otputovati na produženi vikend, stoga se očekuje pojačan promet na svim graničnim prelazima i cestovnim pravcima u zemlji. Iz policije pozivaju na oprez, a najavili su i pojačanu prisutnost na svim cestama. Tako će mjeriti brzinu, alkohol, droge, a najavili su i kontrolu prometa iz helikoptera. Za sve koji neće na put, ostaje tradicionalna proslava 1. maja u zagrebačkom Maksimiru, gdje program počinje u 10 sati. Bitno je napomenuti da će javni prijevoz voziti prema nedjeljnom rasporedu vožnje. A u našem sljedećem javljanju javit ćemo se iz Siska, gdje je za danas najavljen veliki sindikalni prosvjed za spas industrije i radna mjesta. Razgovarat ćemo sa čelnicima sindikata i vidjet ćemo što će se sve danas događati u Sisku. Toliko od nas u ovom javljanju. Dobro vam jutro, još jednom evo nalazimo se u Sisku. Vrijeme je poslužilo sindikatima, tako da za ovaj praznik rada ipak neće biti kiša, nego lijepo i sunčano vrijeme. Sindikati će se za koji sat okupiti ovdje na Trgu bana Jelačića u središtu Siska kako bi pozvali vladu, zapravo uputili jednu poruku vladi da spasi ono malo industrije što je ostalo u Hrvatskoj. S nama je gospodin Zvonimir Mikloš, predsjednik sindikata, tajnik sindikata, pardon, energetike, kemije i nemetala u Sisačkoj rafineriji. Dobro vam jutro. Dobro jutro svim gledaocima Hrvatske uživo. Inače, sindikati već je nekako postala tradicija da se okupljaju u Maksimiru. Ove godine ste se odlučili za Sisak. Kako to? Pa upravo što ste u najavi rekli, da je ovo krajnje vrijeme da se pošalje poruka iz Siska, grada koji je zadnja industrijska zona u našoj Republici Hrvatskoj po ovom tipu prerade koja je, i svim gorućim problemima koji su nastali ovdje u Sisku, isto tako i u Kutini. I stoga je sindikati iz Hrvatske su odlučili ove godine to prosvjed i proslavu obilježiti ovdje u Sisku. Prosvjed počinje oko 10.30 ovdje na Trgu bana Jelačića. Koliko ljudi očekujete? Tako je, u 10.30 ovdje se očekuje dolazak oko 1500 članova, njihovih obitelji, prijatelja i svih ostalih iz cijele Hrvatske. Znači, okupljanje će biti na gradskoj tržnici gdje će se formirati povorka koja će proći kroz grad Sisak i cijelo vrijeme ćemo slati naše poruke o očuvanju industrije u Sisku i Kutini. Što će se ovdje događati? A ovdje ćemo imati govore sindikalnih predsjednika središnjica, znači trojice radnika iz Sisačke rafinerije, kolegicu iz komunalnih djelatnosti grada Siska i kolege Željka Klausa iz Petrokemije. Vi ste iz sindikata iz rafinerije. Evo recite, kakva je situacija u rafineriji, koliko rafinerija još uvijek znači Sisku? Pa evo, imali smo sreće da ovo što se nakupilo domaće sirovine, to će se preraditi do kraja 5. mjeseca. To je jedan ciklus rada. Ono što imamo saznanja, bit će još dva ciklusa rada u tijeku 2015. godine. A svi znamo šta znači za Sisak, rafinerija, očuvanje ovih naših radnih mjesta u Sisku, jer grad Sisak je ostao još samo na našoj industriji. Do sad je pozatvarano zbog politički loših odluka i poteza niz tvrtki koje su držale ovu županiju ovdje i građane njihove, naše županije koji su bili tu zaposleni. Znamo vrlo dobro šta se dogodilo sa Željezarom, šta se dogodilo sa Herbosom, nedavno sa Segesticom. Graditelj koji je nekada bio najjači u ovom centru po pitanju graditeljstva. Niz mali tvrtki koje su vezane uz to, tako da od nekadašnjih 70% zaposlenog stanovništva ostalo nas je sada nešto ispod 20%. Dakle, atmosfera ovdje u Sisku neće biti slavljenička, neće biti graha? Ne, graha ove godine ovdje nema, jer sindikati su odlučili ove godine napraviti potez i u humanitarne svrhe donirati SOS dječje selo Lekenik za ono što im je najpotrebitije u ovom trenutku, tako da su predsjednici sindikalnih središnjica neki dan obišli SOS dječje selo Lekenik i donirali su u vidu onih stvari koje su oni rekli da su im u ovom trenutku najpotrebnije za njihov mogući dalji rad. Hvala vam lijepa. Evo, toliko od nas u ovom javljanju. Nadamo se samo da će svima nezaposlenima koji neće slaviti ovaj praznik rada, da barem nađu posao do idućeg praznika rada. Toliko od nas iz Siska.